Ja bih u nastavku, bacajući vas tako u razne dijelove knjige, od recenzije do sadržaja, jer ova knjiga u stvari jeste takva i ako je budete čitali, vidjet ćete da svašta lijepo i drugačije možete pročitati. Pročitala nešto jako dirljivo, barem se meni čini da je dirljivo, i kada nisam može biti mimo svih mogu ja pa ću ostati da sjedim. A to je Samino, znači od Enisine i Nihadove majke Samije pismo kćerci u Sarajevo, dok je ona studirala u tim zadimljenim i sa manje svjetlosnim sferama. Pismo je napisano 70. Piše ovako. Draga moja kćer, s tvojim pismom oživjelo je sjećanje na jednu davnu mladost, na mnoge davne noći, sumorne i samljeničke, provedene u hladnim podstanarskim sobama, kada je duša priželjkivala nekoga da mu se otvori ili, ako ništa drugo, a ono da osjeti da je prijatelj draga. I bilo je prijatelja, dragih i bliskih po srcu i životu, ali nedostajalo je saznanje da negdje u dalekom gradu kuca za mene jedno nakrinsko srce. Mila moja, vjerujem da je tvoja mladost moja, ponovo rođena. Kako su mi dobro poznati trenuci koje preživljavaš, ali znam i to da svako sutra znači nadu i jedan korak naprijed u ostvarivanju želja. Drago mi je da i ti to tako shvataš. Istina, prvi put u životu suočena si sa stvarnošću, grubom, današnjom i svuda oko tebe gomila koja magli, gazi dušu, ljudi bez ideala, osiromašeni za jednu podonosnu mladost. Ipak, i u najvećem mraku sija poneka svjetlost, jer ljudi, makar kako izgledali grubi u određenom trenutku, zablistaju plemenitošću. Ne treba nikada gajiti iluzije u najiskrenije, najbolje, jer ljudi su ljudi. Nisu uvijek dovoljno jaki da budu dosljedni, ani dovoljno pošteni i plemeniti da zapostavi vlastite interese. Kod većine prije svega progovara ja, a kada je ono zadovoljeno, onda dolazi ostalo. To je činjenica, a do tog saznanja došla sam, budi uvjerena, kroz svoje življenje, a najviše onda kad sam se osamostaljivala. Treba u svakom trenutku znati šta se želi, ići dosljedno tom cilju, ne odustati od svojih principa, jer samo tako se može opstati, a da se ne izgubi nijedan dio svoje ličnosti. Na tom putu bit će i sreće, i dugih besanih noći, ali sve to zajedno čini život, pomiješano, slatko s gorkim, jer kako bi im se inače ukus raspoznavao. Stalno me ubjeđuješ da nema nekog konkretnog razloga za tvoje takve trenutke. Nema ga, ali bilo ga ili ne bilo, takvi trenuci će potrajati, a naše je da se u svakom slučaju borimo. Malo čas sam ti čula glas, nije zvučao ni tužno ni zabrinuto. Nisam ni ja zabrinuta. Tvoja sjeta, čežnja, nostalgija su za čovjeka, a sve što je ljudsko nije mi strano. Najvažnije mi je da si ti svjesna svojih obaveza, da ti rad ispunjava veći dio vremena, a ono malo što ostane pokloni svom svijetu. Razmišljaj o tuzi ili radosti, jer ti si čovjek, a ne bi bila potpun ako bi bila lišena i takvih trenutaka. Doći će i maj, znam to, ali bit će u životu i bezbroj sumornih jesenjih dana i dobro je da je tako. Ja ni u jednom trenutku ne sumnjam u tvoju snagu, u tvoje ideale. Neka te oni griju. Vjeruješ i ti u njih i dok bude tako, bit će i življenje. Umriti ćeš onda sam, kad u ideale svoje počneš sumnjati, kako reče pjesnik. Sigurno si primila moje pismo, malo sam te naružila. Još mi ništa ne pišeš o utiscima iz novog stana. Javljaj se češće, a kada osjetiš potrebu da izliješ iz svoje srce, piši mi, jer majka to uvijek čeka. Nihad stalno oblijeće i pita jesam li njega spomenula. Mnogo nam nedostaješ, volimo te i pozdravljamo, posebno vama.